profesora Raspudića se uvijek rado sjetim na prvoj godini. Znam da je dosta dobro organizirao ta predavanja, ali u šumi podataka na prvoj godini zbilja je jako teško se snaći. Njegova predavanja su bila različita isto i po tome što se je prepoznavao po jednom zavičajnom govoru koji se osjetio isto i na hrvatskom, a i na talijanskom dok je govorio. Pouzdano znam da su se neke kolegice sa moje godine isto i palile na njega. Vjerujem da je tako ostali do dana današnjeg. Profesora dotičnog se sjećam iz jedne situacije iz mog studentskog života kad je on bio vrlo susretljiv prema meni kad sam izgubila jednu skriptu koja je bila dosta važna u tom kontekstu tog ispita, a on je vrlo susretljivo meni dao novu skriptu, objasnio mi je sve detalje te skripte i praktički me pripremio za ispit bez da sam ja uložila neki poseban trud i da sam se morala informirati kod drugih studenata. I po tome mi je ostao u sjećanju kao jedan od najzanimljivijih profesora iz mog cjelokupnog studiranja. Raspudić slovi kao vrlo kritičan čovjek, bez dlake na jeziku. Jasno je uvijek kada se radi o Nini Raspudiću da se radi o nekakvom tipu provokacije. Vrlo je teško zapravo s njegovim svim silnim obrazovanjem i ciničkim umom, što je jedan um suvremenog intelektualca, odrediti što on zapravo misli. Ono što je tužna činjenica i što ovo još jednom pokazuje i sva ova histerija koja se stvorila na obje strane, ta ratna psihoza zadnja dva dana, pogledajte samo internetske forume, je činjenica da, nažalost, Daytonska Bosna i Hercegovina se pokazuje kao jedna monstruozna tvorevina u kojoj su sva tri naroda frustrirana. Ja ne znam kako se ovaj mladi filozof zove s bradom. On mi liči na Dražu Mihajlovića kad meni zamjera što sam ovaj, uz Tuđmana. Da nije bilo Tuđmana, ti ne bi sjedio tu i pričao. Ne, interpretirate. Ništa ja nemam protiv Tuđmana, ja samo kažem da recite češće u Sarajevu da je Tuđman velikan hrvatske povijesti, da stojite uz njega i njegovo djelo. Isto kao što i ti, Emire Hadži Hafiz Begoviću, osim simpatičnog lica iz Viceva, spomenite gdje god da je Alija Izetbegović velikan bošnjačkog naroda. Budite iskreni ljudi, budite otvoreni. Nego vi dobro poslujete i trgujete, a ova sirotinja se mlati po stadionima i po ulicama. A vi stvarate sliku, sve dobro, sve super, jeli, ajmo ovo gurnu sad po tepih, ovo je sporadičan incident. Pa kome mažete oči? Koliko je nepredvidljiv pokazao je nedavno kada uz pobunjene studente Filozofskog fakulteta nije stao. Studentsku blokadu nazvao je lošim vicem. Baš me zadnji put razveselio pričom kako je unatoč blokadi na fakultetu on uspio održati taj svoj kolegi jer je se zaključao sa studentima u dvorani. Manje meni bilo problematično što se postavio kao ignorant. Već im je problem bio to što je jedno načelo, jednu univerzalnu ideju besplatnog školstva sveo na problem sa svojom osobnošću. Dakle, prvi njegov tekst je bila reakcija nakon koje sam uputio par gnjevnih mailova, ali on nema gdje parkirati. Ma mislim, ko te pita za tebe i tvoje parkiranje, radi se o većim i dužim stvarima, o nečemu što će valjda trajati i za što se valja izboriti. Unatoč britkom jeziku, stajalištima kojih se ne srami izreći, tituli doktora znanosti, Raspudić je javnosti ipak najpoznatiji po tome što je u rodnom Mostaru podignuo spomenik Bruce Leeu. Kip, barem u izvornom stanju, nije dugo potrajao, ali je vijest o neobičnom pothvatu u Hercegovini glasno odjeknula. I on je netko kome bi, kako je on podigao spomenik Bruce Leeu, ja mislim da će u nekoj budućnosti Hercegovci trebati podignuti spomenik Ninu Raspudiću. Spomenik za život, što da ne, kažu ovi skromni. Ne, stvarno, kakav spomenik biste poželjeli? No, malo se šalim. Šalu na stranu, spomenička forma je već istrošena. Spomenik se danas može podići, pravi u biti, samo ironijski kroz dvostruko kodiranje. Ovdje u prilogu je dosta naznačen vaš odnos prema Hercegovini. Potičete iz Hercegovine, dosta često ste pisali o Hercegovini. Hajde da kroz onu temu koju smo malo prije odrađivali, da vas pitam kako gledate odnos ovih aktualnih predsjedničkih kandidata prema Hercegovini, odnosno prema Bosni i Hercegovini? Uvijek kada su izbori u Hrvatskoj u pitanju, poteže se pitanje Hercegovine, Bosne i glasanja u Bosni i Hercegovini, hrvatskih državljana sa prebivalištem tamo. Ovom pjesmom, ovo je inače tužna pjesma, autoironičan blues, danas sam dva put glasao
mostarske grupe Zoster. U biti to nije istina. Na ovim izborima se pokazalo samo 19% birača u Bosni i Hercegovini izašlo i glasovalo na ovim izborima. Apsolutno nisu ni na što utjecali. Od ukupnog broja izašlih birača na izbore, a sam po sebi odziv bio slab, samo 2,5% čine ovi koji su glasali u Bosni i Hercegovini. I poredak bi ostao potpuno isti i da njihovo glasovanja nema, kao što bi isto stanje bilo u Hrvatskom saboru da nisu glasali na prošlim izborima. Znači, ta priča se stalno pumpa pred izbore jer se misli politički kod dijela birača sa prebivalištem u Republici Hrvatskoj da se mogu pobuditi nekakvi instinkti odbojnosti prema glasovanju. Ali taj instinkt postoji. Taj instinkt postoji prema relevantnim istraživanjima. Većina građana Hrvatske ne želi da ljudi iz BiH, građani Hrvatske također glasuju na tim izborima, odnosno da glasuju ali u Hrvatskoj. Pa dobro, ako ta većina to ne želi, vrlo Sabor može dvotrećinskom većinom promijeniti i ustav i zakonske odredbe. Znači, sve je to legitimno, ako je to doista većina, nek izraze tu političku volju i stvar se može promijeniti. Ustavne promjene čak idu k tome. HDZ je za sad pristao da, što je u stvari paradoks, da građani Hrvatski koji žive u Bosni i Hercegovini ne glasuju kada će biti referendum u Europskoj uniji, a da na parlamentarnim i predsjedničkim izborima glasuju. Pa to samo pokazuje političku nevjerodostojnost HDZ-a zadnjih godina. Međutim, javnost isto tako treba informirati o nekim činjenicama, jer mislim da ih nije dovoljno čula. Ja nisam zavičajan intelektualac, ukupno sam na TV-u 4 puta nastupio. Što se tiče ovog pitanja, više zato što sam bio iziritiran, a nastupio bi na isti način da se radilo o šovinizmu i prema Srbima, Židovima, ženama, Crncima, ne znam prema kome. Da. Znači, ja živim u Zagrebu, dijete mi se tu rodilo i ja ne želim živjeti u javnosti zatrovanom takvim šovinističkim diskursom. To je razlog moje reakcije. Nemam znači namjeru, niti jesam, niti želim biti hercegovački, bosanski ili bilo čiji odvjetnik. Treba reći 3 stvari. Prvo, stvara se percepcija da Hrvati iz Bosne i Hercegovine neopravdano određuju život građanima Republike Hrvatske. A istina je u stvari suprotna. Dejtonski sporazum su sukreirali, su potpisali demokratski izabrani predstavnici, znači izražavali su političku volju građana Hrvatske. Uzmite knjigu Richarda Holbrooka o Dejtonskom sporazumu. Ta knjiga pokazuje tragediju političku Hrvata u BiH. Tek na 157. stranici Holbrook prvi put spominje BiH Hrvate i to u kontekstu da potpuno slijepo slušaju volju Zagreba. Zatim negdje na 240. stranici on kaže kako je pitanje federacije prepustio svom pomoćniku. Znači pravo pitanje Srbi Bošnjaci u BiH, ovi su u zapečku. A negdje iza 260. stranice treći put spominje Hrvate i BiH u smislu da kada je Krešimir Zubak pred potpisivanje sporazuma odbio potpisati Dejtonski sporazum i Federaciju BiH, da je Franjo Tuđman se nasmijao i rekao ako neće, on naćemo ko hoće, pa na kraju Jadranko Prlić to potpisao. Znači, Dejtonski sporazum fungira kao ustav Bosne i Hercegovine, taj sporazum kojeg je sukreirala i supotpisala i Republika Hrvatska. I on dnevno određuje politički, društveni, ekonomski i svaki drugi jadan kontekst Hrvata u BiH kakav jest. Znači, svakodnevno djeluje demokratski izražena politička volja građana Hrvatske na život Hrvata u BiH. A Hrvati u BiH su u Hrvatski sabor izabrali 5 zastupnika, što sve skupa čini nešto preko 3% zastupnika u saboru. S druge strane, govori se o ekonomskom odnosu gdje se ostavlja dojam da Hrvati iz BiH financijski isisavaju Hrvatsku. A opet je istina drugačija, jer jedina zemlja s kojom Republika Hrvatska ima ozbiljan trgovački suficit je Bosna i Hercegovina. Danas je taj omjer negdje 1,5 milijardi eura robe Hrvatska izveze u BiH, a uveze oko 500 milijuna. Znači, Hrvatska je svake godine skoro 1 milijardu eura u plusu u trgovinskoj razmjeni sa BiH. Ja ne tvrdim da tu robu kupuju i troše samo Hrvati, ali jedno vrijeme su je oni isključivo i kupovali i razvijali joj tržište i gurali je. A od toga se recimo 1/3 slijeva u proračun kroz razna davanja. Znači, minimalno preko 300 milijuna dolara godišnje uđe u proračun nove države preko plusa odnosu na BiH. A zašto Hrvatska nema tako ozbiljan suficit sa nekim drugim zemljama u kojoj nema toliko Hrvata? Znači, očito tu igraju važnu ulogu.
A s druge strane i Hrvati BiH, sad usporedite 300 milijuna, recimo tih 300 milijuna eura sa 22 milijune kuna koliko Hrvatska šalje, uglavnom za ove neke folklorne stvari Hrvatima u BiH. A s druge strane, Hrvati BiH su se sami doveli u jednu poziciju kolonijalnu prema Republici Hrvatskoj. Istražite, to bi vam vrlo zanimljiv prilog bio, pitanje Buškog blata koje se nalazi dijelom u općini Livno, dijelom u općini Tomislavgrad. Pred gašenje Herceg Bosne je Herceg Bosna potpisala sporazum sa HEP-om u kome HEP koristi vodu iz te velike akumulacije, čija je danas vrijednost, cifra je 1923 gigavata električne energije se napravi od te vode koju HEP uzima iz Buškog blata u Hercegovini i Bosni.